Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Draga pajdašice, dični mi pajdaši, danas bomo vam pokazali kako to zgleda kad se v Zlatar Bistrici obilježava Ivanje i malo bomo vam povedali o samom svetomu Ivanu Krstitelju. Bedekovčini se već par ljeto održava manifestacija Ljeto na Bajerima. Kako zgledalo ovo ljeto bomo vidjeli. Branko Greblički Ventek bo na kraju otpopjeval popjevku Reću mi za kaj. Budite z nami, lučite nas. Obilježavanje dana općine Župe Zlatar Bistrica počelo je polaganjem vijenaca i svijeća kod centralnog križa na groblju u Lovrećanu. Mi smo unatrag nekoliko godina upravo obilježavanje dana općine povezali sa danom Župe Svetog Ivana Krstitelja, našeg zaštitnika, ali upravo, dakle, ono što kažemo, taj treći dan, dan državnosti je nešto što nas sve zajedno veže uz stvaranje Hrvatske države i ti dani su za nas posebni dani kroz različite oblike svečanosti koje organiziramo, koje su, kao što se vidjeli, vrlo, vrlo posjećene. Udruge koje djeluju na području općine se svake godine početkom godine javljaju na natječaj koje raspisuje općina te aktivno sudjeluju u obilježavanju raznih događanja kroz projekte. Svi ti projekti su u stvari vezani uz neke od tih dana, tako da je ovaj današnji dan obilježavanje dana župe i ovih dana uz obilježavanje dana općine prethodilo je nekoliko manifestacija koje su naše udruge organizirale u tom dijelu, sve su maksimalno uključene, taj čitav period praktički obilježavanja tih dana počinje krajem petog mjeseca, nastavio se čitav šesti mjesec i oni će završiti evo 29. sa turnirom Limača Marijan Juric Šikara. Može se reći da nema naraštaja za kojeg nešto nije pripremljeno. Naši umirovljenici također danas imaju svoju večer. Prezentirali smo neku večer, večer mažoritkinja koje su stvarno okićene medaljama i na svjetskom prvenstvu i na državnom prvenstvu i na europskom prvenstvu itd. Stvarno jedan fantastičan događaj, tražilo se mjesto više da tako kažem u Domu kulture i vjerujem da evo to na neki način sve zajedno postaje tradicija da mi svi zajedno evo mještani i dobro su nam došli svi koji nam se iz susjednih općina i gradova pridruže, gdje mi kroz tu evo zajedničku sinergiju na neki način obilježavamo i veselimo se svim našim, ja bih rekao, i povijesnim i sadašnjim i budućim uspjesima. Blagdan Svetog Ivana Krstitelja je u narodu popularno nazvan Ivanje i jedan je od blagdana koji se posebno obilježavaju. Dakle, danas proslavljamo rođenje Svetoga Ivana Krstitelja. Znate, to je malo neobično jer inače slavi crkva za nebeski rođendan, dakle obično sveta na dan njegove smrti, njegovog odlaska u raj. Slavimo samo tri rođenja i to je rođenje Isusovo, rođenje Marijino i rođenje Ivana Krstitelja, zato jer su oni očito evo, od Boga posebno izabrani, to znademo. A evo Sveti Ivan, premda nema baš previše crkava u našem narodu, jest doista svetac koji oduševljava. S druge strane, znate, ako ga promatramo, bio je čudak za svoje vrijeme. Možda to zvuči čudno dok to kaže jedan župnik, ali je to činjenica. On je na svoj način doista slavio Boga, dao slavu ovoga Bogu na nama teško razumljivi način, ali je dao cijeli svoj život. Evo, postoje mnogi običaji uz sam ovaj današnji blagdan, s obzirom da je on dakle, na početku ljeta, da ljudi se okupljaju. Evo, čuli ste i prije, gospodin načelnik je spomenuo kako ćemo imati krijes ovdje uobičajeno u blizini crkve svake godine na večer, negdje oko 9 sati, paliti krijes, gdje se onda ljudi okupljaju, djeca se okupljaju. Znate, vatra uvijek stvara radost. Tako da i taj krijes stvara radost. Dakle, Hrvati su odavno krijes palili za Ivanje. Očito sama ta vatra koja je znak i Duha Svetoga nekako oduševljava, nekako nosi, grije i tako dalje. Pa evo, tako da ćemo mi ovdje proslaviti na taj način i naš blagdan. Na izvanjski način, evo, u crkvi ćemo normalno slaviti evo ga, uskoro i svetu misu. Ubit će se tu i župljani iz okolnih župa. Župa.
Na Bedekovčanskim jezerima održana je konferencija za medije na kojoj je najavljena manifestacija Ljeto na Bajerima 2019. Ta manifestacija je tradicionalno kulturno-turističko zbivanje Krapinsko-Zagorske županije. Prije svega da pozdravim naše vrhunske glumice i glumce koji će zabavljati našu publiku ovdje na Bajerima kroz ljeto i da dam podršku općini Bedekovčina i načelniku Darku Banu za ovaj projekat Ljeto na Bajerima, ja bih rekao kulturno ljeto na Bajerima, i ono što je rekao i Adam, da ovdje postoji tradicija i da postoji ta kulturna publika i kroz GFUK, prvo u Krapine, onda po Zagorju, ali u sve više općine i gradova u Krapinsko-Zagorskoj županiji, u ljetno vrijeme, kad je bila nekakva mort sezona i kad su svi mislili da su svi naši ljudi na moru, ne, to nije tako. Dapače, ima jako puno ljudi koji ostaju ovdje u Zagorju i izuzetno je bitno da im dajemo i određeni sadržaj. I upravo smatram da su takve predstave, znači kulturni sadržaji, zapravo ono što je potrebno našim ljudima, kao što je reče Adam, spojiti kulturu i turizam. Manifestaciju organiziraju općina Bedekovčina u suradnji s Povjerenstvom za kulturu općine Bedekovčina, Bedekovčanskom udrugom mladih i turističkom zajednicom područja Srce Zagorja uz podršku Krapinsko-Zagorske županije. Mislim da naša Bedekovčanska jezera upravo u tom smislu imaju svoj potencijal, dakle da spojimo malo kulturu i turizam, a evo ga, slobodan sam reći da kroz ovih 40 godina svojeg života, od kad sam to počeo malo više pratiti i biti aktivniji i osvještavati te neke stvari, pogotovo kroz ovaj prolaz, kroz 10 godina nuđenja predstava unutar GFUK-a i po Zagorju, mogu reći da je Bedekovčina samo bila ta općina koja se uvijek isticala u žudnji ka dobrim kulturnim sadržajima i da moji sumještani iz moje općine su uvijek tražili nešto više i nešto kvalitetnije. Tako da sam izrazito ponosan. Ljeto na Bajerima otvara predstava Kabare preko veze, satiričkog kazališta Kerempuh i kazališta Moruzgva. Glume četiri glumice, međutim tri imaju alternaciju, znači Mila Elegović je stalna postava, zatim Linda Begonja u alternaciji sa Eciom Ojdanić, Ana Maras Harmander sa mnom i igra još Jelena Miholjević i Ana Begić. Znači, to je crna komedija koja na jedan duhovit i tragičan način opisuje svakodnevnicu nas Hrvata, gdje mi opisujemo kako se četiri žene zapravo snalaze u toj situaciji, kako preuzimaju stvar u svoje ruke i preko tih svih veza, vezica dobivaju ono što žele. Za sada smo odigrali pa oko 30 predstava, jako dobro smo prihvaćeni svugdje. 30.6. znači igramo ovdje, otvaramo Ljeto na Bajerima, jako se veselimo. Sve predstave bit će održane na otvorenom prostoru Bedekovčanskih jezera, a u slučaju lošeg vremena predstave će se odigrati u osnovnoj školi Bedekovčina. Dobar dan svima. Predstava Dekorater je predstava kazališta Lektirum. Inače je napisao Donald Churchill, engleski dramski pisac i glumac. Režirala je predstavu Nina Cleflin, a igraju Ksenija Pajić, Ines Bojanić i Goran Grkić. Riječ je o ljubavnom trokutu, Maša i Olga i Walter. Ljeto na Bajerima zatvorit će se u nedjelju 25. kolovo za predstavom za djecu Grga Čvarak. U Krapinsko-Zagorskoj županiji i našem županu, evo, koji uporno evo, 3 godine nas podržava i prati nas novim presicama gdje najavljamo Ljeto na Bajerima, a vide se rezultati tog događaja. Imamo iskustva, naveo je Adam, 52 godine sajma vina u Bedekovčini, 51 godina igrate mužikaši, evo je godine 50 godina Susreta riječi. Imamo iskustva, dugotrajnu tradiciju, imamo mogućnosti, imamo Bajere, tako da evo, sve je tu spremno. Posebna ovoga zadovoljstvo, evo, uspjeli smo ovu godinu, ja sam ono, bi se rekao malo domaći čovjek tu i težim da ističemo naše ovoga osobine koje mi imamo i koje možemo prepoznati. A to su moji susjedi, moji sumještani, to je
Mirela, Mateo i Adam, znači konačno da imamo i domaće glumce, da možemo pokazati šta Bedekovčina ima na tom polju. Sem se zmislil na te, o tebi dugo mislil sem. Nisi dala mi zaspati, iskala si duši nemir, s jutrom već se kazao den. U glubini oka tvoje još jedan put rosu vidjel sem. Al tvrda si kak vinski kamen, kad ostavlja kapi znamen, da me boliš, boliš me. A krv u meni kipi, reći zakaj, reći mi. Dok se pali moja duša, moje senje boli tuge i življenje mi gori. A krv u meni kipi, reći zakaj, moje senje boli tuge i življenje mi gori. A krv u meni kipi, reći zakaj, reći mi. Rosu vidjel sem, al tvrda si kak vinski kamen, kad ostavlja kapi znamen, da me boliš, boliš me. A krv u meni kipi, reći zakaj, reći mi. Dok se pali moja duša, moje senje boli tuge i življenje. Zakaj, reči mi, dok se pali moja duša, moje senje boli tuga i življenje mi gori. A krv u meni kipi, reči zakaj, reči mi, a krv u meni kipi. Reči zakaj, reči mi. A krv u meni kipi, reči zakaj, reči mi. Dok se pali moja duša, moje senje boli tuge i življenje mi gori. A krv u meni kipi, reči zakaj, reči mi. Zutra budu povremeni pljuskovi i grmljavi na bok. Jutarnja temperatura bo od 17 do 20 stupnjeva Celzija, a dnevna bu došla prek do 28. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Morate i SMS poruku poslati ili nas poišćite na Facebooku ili na YouTubeu i sami napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:48.